A koja je pozadina Vučićeva poteza? Na ta i ostale pitanja Ani Mlinarić odgovara bivši ministar vanjskih poslova Miro Kovač. Gospodine Kovač, dobrodošli. Evo kako gledate ovaj potez. Je li ovo potez pro forme ili nešto što će doista Hrvatima donijeti bolji položaj u Srbiji? Dobar večer. Želim vjerovati da je gospodin Vučić progledao, da je shvatio da bez Hrvatske ne može, da mora raditi na statusu Hrvata u Srbiji, konkretno u Vojvodini. On je pritisnut ovom situacijom u Europi, u svijetu, ratom Rusije protiv Ukrajine. Nema više kut, nema više skrivanja za Rusije. Koga točno pritišće da imenuje prvog Hrvata 2022. u vladi? Znamo, Srbi godinama participiraju u hrvatskoj vladi. Gospodin Vučić je nekom 20 godina kopirao gospodina Sanadera i napravio konačno onaj potez koji mu je važan, jer shvaća da bez Zagreba nema ulaska u Europsku uniju. Znači, nije dovoljna Budimpešta, nije dovoljan Berlin, nije dovoljno ići u Pariz. Treba preći preko, pored i kroz Zagreb. On to sada čini i ja se nadam toplo da neće to samo biti simbolika, nego da će gospodin Vučić dati instrukciju svojim ministrima i gospođi Brnabić kao predsjednici vlade da oni provode tu jednu creation friendly policy, kako bi rekli naši prijatelji Amerikanci, znači politiku koja je prema Hrvatskoj prijateljska i da će se rješavati ono što je bitno kad je riječ o nasljeđu rata Srbije protiv Hrvatske, pitanje nestalih, pitanje statusa hrvatske manjine, pitanje nadležnosti sudova, da se prekine sa ovom farsom. Je li to ključno? Zapravo znamo da Europa Srbiju koči u pristupanju Europskoj uniji po pitanju Kosova. Do sada se Srbija skrivala iza Rusije. Uvijek je bio argument Rusija nas koči, moramo zbog tog ruskog faktora, tu je Srpska pravoslavna crkva, morate nas razumjeti. Sada više toga nema. Sada situacija je jasna, postoji Rusija protiv koje su uvedene sankcije, ili će Srbija plesati pod navodnicima po europskome, ili će plesati po svome. Ako će plesati po svome, nema ništa od integracije u Europsku uniju. A integracija u Europsku uniju znači što? Znači ne samo Mađarska, ne samo Švedska, znači i suradnja sa Hrvatskom. I Hrvatski. Konačno, ako je progledao gospodin Vučić, bit će mi drago. Je li dobro da je gospodin Žigmanov pristao na tu poziciju? Pa ja, to jedino što je on mogao napraviti kao ozbiljan političar i najviši predstavnik hrvatske manjine u Srbiji, u Vojvodini, to znači surađivati s vlašću, biti dio vlasti i rješavati probleme hrvatske manjine u Srbiji. Bio sam nekoliko puta tamo i mogu reći da su naši Hrvati tamo u nezgodnom položaju, konkretno kad je riječ o financiranju, kad je riječ uopće o tome da se mogu izjašnjavati kao Hrvati, da ne budu diskriminirani pogledima u većim centrima, i vjerujem da će ovaj potez promijeniti klimu prema Hrvatima. Razne ankete su pokazivali su najnepopularniji Hrvati, tek onda Albanci u Srbiji. Koliko mislite da još Vučić može jednim okom gledati na Moskvu, drugim okom na Brisel? Neće to više moći činiti. Znači, ta priča je pase. Mislite li da se tu radi o mjesecima ili može još izvući? Rekao je danas samo 2 godine će trajati ova vlada. Može li onda do kraja? Neću se upustiti nikakvu vremensku niti u političku prognozu, ali situacija je jasna, poruka je jasna, nema više toga. Ili će biti po europskom, a ako neće biti po europskom, neće nikad ući u Europsku uniju. Gospodina Vulina više nema u vladi, postaje prvi srpski špijun. Kako gledate taj potez? Gospodin Vulin je bio jedna smetnja jer je on sa odobrenjem gospodina Vučića bio glavni napadač protiv Hrvatske. Vrijeđao je Hrvatsku, vrijeđao hrvatske političare. On je persona non grata, ne može ući na teritoriju Republike Hrvatske. Sada će preuzeti njihovu biju, njihovu ekvivalent SOA-e. Nadam se i za špijune u Srbiji da će se manje pojavljivati u medijima, da će manje pljuvati po svojim susjedima, da će promijeniti diskurs, da će početi fino komunicirati kako Bog zapovijeda, kako bismo rekli u narodu. Gospodine Kovač, hvala vam na razgovor. Hvala vama.